Hvala Isus i Marija i lijepi pozdrav od srca svima. Evo, ne mogu sakriti radost vidjeti vas u takvom velikom broju. Ovo što je rekao Marin, nemam recepte ni za sebe ni za vas. Niti smo svi došli ovdje s nekim receptima, ali da možemo razmišljati, poticati, tražiti ovo što je rekao velečasni Jakov u ovim naborima našim koje proživljavamo, bili teološki, bili socijalni, emocionalni, životni, zapravo gdje je Krist i gdje mi tu možemo zapravo prepoznati svoj put. Jako me raduje ovaj pristup danas, ove konferencije, zapravo da interdisciplinarno govorimo. Iz svih aspekata pokušavamo zapravo razumjeti dinamiku u kojoj danas žive naši mladi. Svi mi koji smo nekad bili mladi, kažemo naše vrijeme bilo zapravo drugačije. Kao što kaže, svaka nova generacija je najgora. Ali da razumijemo neki kontekst događanja, što zapravo danas mladima treba, ja ću se malo fokusirati na ovaj psihološki govor i možda iskoristiti svoje iskustvo psihoterapeuta, rada s mladima kroz skoro 16 godina i koje su to neke ključne točke koje mogu opstruirati ovo pronalaženje, izlazak zapravo iz sebe, odnosno otvoriti ove horizonte i vidjeti zapravo gdje i kako rasti. Mladi u adolescenciji danas kažu da negdje to ide od 11. do 25. godine, da je područje adolescencije, odnosno intenzivno vrijeme tih promjena koje su kognitivne, emocionalne i socijalne, nije samo da završava s 25. godinom. Ja imam osobe koje imaju puno više od 25 godina, ali njihov način reagiranja, djelovanja, promišljanja je negdje na ovoj fazi rane adolescencije. Po pitanju što osjećaju, kako se nose, što doživljavaju, što učiniti s tim što zapravo nose u vlastitom srcu. Kada sam radila istraživanje za mlade negdje od 16. do 25. godine, ono što smo vidjeli da je jedna od glavnih poteškoća mladih danas jeste odlučiti se. Bili u pozivu kao osobe koje se formiraju za svećeničko zvanje ili mladi koji promišljaju o braku, jako je teško zapravo donijeti odluku što ću napraviti u vlastitom životu. A onda kada čuješ eho u srcu gdje Gospodin zove, dođi, slijedi me, evo me, mladi čovjek zapravo opstruiran nekim svojim naravnim dinamikama, ne znajući iščitati svoj emocionalni svijet, ne zna mu dati ime, ne zna dati ime svojim seksualnim dinamikama i osjeća se nerijetko zbunjen, uplašen i pred tim evo se zapravo povlači. Sakriva se u neki svoj svijet, u jednu svoju komfort zonu gdje dobiva nažalost jeftine gratifikacije koje stvaraju ovo što danas mi zapravo vidimo da je rastući broj mladih koji imaju ozbiljne psihološke probleme, mentalne, koji se teško zatvaraju. Svi mi dobro znamo da se u komfort zoni ne raste. U komfort zona je lijepo. Izlazak zapravo iz komfort zone je nešto što je ključno kako bismo rasli. A kako to činiti? Dok sam promišljala o ovoj temi i onda danas ovo pročitam, upoznaj se, poveži se, odvaži se. Prvo upoznati zapravo ono što mi je negdje u dubini u srcu. A to je kada govorimo o pomoći mladom u sazrijevanju, jeste ne omalovažavati, ne kritizirati, ne ismijavati ono što mladi osjećaju. Ja imam u praksi situacije da mladi čovjek koji je vrhunski akademski izobražen, nažalost u dubini svoga srca ne zna dati ime tom presingu, toj tjeskobitom nemiru zapravo koji ga opterećuje. Tako da u tom kontekstu je važno, posebno svi koji pratite mlade, koji ste u radu s mladima kao odgojitelji, kao animatori, imati kapacitet da možemo čuti strahove mladih, tjeskobe, nemire, lutanja. A nerijetko što vidimo u praksi, da onaj koji prati mladog čovjeka, ako i sam nema kapacitet zaroniti u dolinu vlastitih suza, onda mu je teško zapravo mladom čovjeku potaknuti da čujem što proživljavaš. Kakve su to tvoje ideje, kakvi su to zapravo tvoji strahovi. Tek kad mi možemo upoznati, dati ime onomu što osjećamo, mi to možemo zapravo usmjeriti na jedan način koji može biti iz teološke perspektive put da otvorim za vlastiti život jednu novu priču, jedan horizont. Druga komponenta je zapravo, s obzirom da mladi prolaze jednu turbulenciju emocionalnu, nekad imam dojam da odgojitelji, oni koji prate mlade, imaju strah u mladima buditi i poticati frustraciju. To je jako loše.
Ja imam 2 djece predškolske dobi, dobro znam što znači kontejnirati frustraciju da bi on mogao rasti. Ne smirivati ga da on je smiren, nego da vidimo što ćemo s tom frustracijom i tom dinamikom koja je strašna. Opasnost je mladom čovjeku ne buditi napore, ne buditi zapravo dinamike koje će ga uznemiriti i dobro je kada mladi čovjek sa susreta ode sa 1000 upitnika i kaže prošli put kad ste mi ono pitanje postavili gdje ste me navigirali, više vam nisam htio se vratiti jer ste me duboko dotakli. To je dobra dinamika, pomoći mladom čovjeku da propituje. To je ono što zapravo danas naši mladi žele i kad on može ući i zaroniti, da može podijeliti sebe, svoju bol s nekim ko ima kapacitet, da mu ne vrati agresijom ili nametanjem okvira, pa kako ti to možeš reći i doživljavati, dajemo mu zapravo slobodu da on može prihvatiti sebe. A kad se osjeti prihvaćenim, onda se može dopustiti i zapravo da zajedno s njim pomognemo tražiti put odgovornosti i to ono što je zapravo ključno. Ako očekujemo odgovornost od mladih, a nismo im dopustili da iskažu što nose, iako se to možda nama ne dopada, mi možemo nametnuti pravila, autoritarno pristupiti i onda smo zapravo u toj fazi adolescencije izgubili čovjeka mladog jer se on nerijetko zapravo povlači pred tim strahom ili nametnutim pravilima. Konflikti su i granice ključni dio adolescencije. Nekad se zna čuti da mladi čovjek i sam prolazi kroz svoje dinamike poteškoća i nečeg što ni sam ne razumije, pa nećemo mu i mi još dodatno postavljati muku. Granice su ključne mladom čovjeku, jasne, dosljedne, kako bi mu pomogli da on preispituje nas kao odgojitelje, da vidi našu perspektivu kada pređe granicu i dolazimo do faze učenja. Kada djecu podučavamo u ranoj razvojnoj dobi, onda je pogreška i nešto što napravi, što nije u skladu, što bi trebao prilika za učenje, lekcija životna, da uspjeh, uspon i neuspjeh čine zapravo jedan dio koji je razvojni. Ono što ja vidim kod mladih danas, kada naprave neku pogrešku, to je kataklizma. To je strašno, kao da zapravo nisam uspio u vlastitom životu. Moramo se vratiti u pedagogiju sjećanja kako su moji roditelji reagirali kad bih ja pogriješio. Da li bi rekli, ok, ovo nam je prilika da učimo, ovo nam je prilika da nešto ti upoznaš o sebi, ili bismo dobili feedback, vikanja, galame, nerazumijevanja i učili se obrambenim mehanizmima kao što to čine roditelji. Na pogrešku danas u odrasle dobi pred duhovnikom imam sliku da će duhovnik se uhvatiti za glavu i reći kako ti to osjećaš, kako ti to doživljavaš. Dakle, imam ovo osjećanje koje u ovome kontekstu nam može iz psihološke perspektive zapravo biti opterećenje. Ambivalencija je znak zdravog razvoja, optimalna ambivalencija. To znači da u sebi mogu prepoznati dinamike koje su dobre, zrele, koje idu ka hodu, novom horizontu i ono što me stalno sputava, što me vraća, to sam zapravo ja. I ako mogu sebe upoznati, mogu se povezati i mogu se zapravo odvažiti, što je jedan od važnih parametara za daljnji rast i razvoj. U tom cijelom kontekstu je potrebno dati mladima prostora. Kad smo isprovocirali njihovu dinamiku, njihove strahove, tu smo uz njih, pratimo i dopustiti da mladi čovjek ima jedno svoje vrijeme za sebe. Roditelji, odgojitelji, kako mnogi autori danas nam pokazuju, da to helikopter roditeljstvo ili dron roditeljstvo, gdje mi hoćemo ući u vrtiće, u školski sustav, u duhovne razgovore, u ispovjedi vlastitoj djeci, je nešto što guši zapravo zdrav razvoj. Jedan autor, britanski liječnik, kaže da za razvoj otpornosti, za razvoj zapravo nade neće pomoći da mazimo djecu, nego da ih učimo da se mogu suočiti sa životom bez šminke, da smiju se odvažiti, a kako je to lijepo veličasni Rađa rekao, imamo Krista s kojim zajedno se možemo zapravo na neki način otpustiti s obale i krenuti zapravo pravim putem. Upravo ta otpornost koju danas vidimo da je vještina, koju je potrebna čovjeku današnjeg vremena, se oštri, se osvaja kroz sudaranja, kroz nerazumijevanja, strahove,
koje mogu nositi jer znam da jedna osoba je pored mene, jedan čovjek ili žena, kojeg vidim, kojeg osjetim, s kojim imam pogled, koji me razumije u onome što prolazi. Da bi se dijete zdravo razvilo kroz određenu razvojnu fazu, mora imati jednu sigurnu osobu na koju se može navezati, povezati kad joj je teško. Mi da bismo se razvijali u odrasloj dobi, moramo imati jednu osobu, duhovnika, animatora, svećenika, stručnu osobu koju mogu vjerovati, da mogu iznijeti cijeli svoj svijet koji mi je bolan i kad netko to čuje i vrati mi na način da mene moja bol, moja preplavljenost ne čini da zapravo tu se zatvorim, nego da je to prilika zapravo za rast. Napravili smo ono što je svima nama koji smo u odgoju zapravo pozvani činiti, a to je biti most, a ne biti onaj koji kontrolira zapravo nečiji život. I još jednu komponentu koja mi je duboko na srcu, meni je trebao drugi fakultet da završim, u Italiji psihologije, etologije, o tome smo učili jako lijepo, ali nedostala nam ova konkretnost, živjeti seksualnost u današnjem zapravo vremenu. Nitko više nije od nas kršćana, nas mladi, pozvani govoriti o tom svetom, prekrasnom daru koje je dao Gospodin, da kao svećenik budem plodan nositelj drugima Boga i da se dajem, da mi koji smo u braku, da se dajemo zapravo na takav način. Samo bi spomenula zapravo da je seksualnost, moramo je gledati na 3 razine. Često u radu s mladima, sa studentima, vidim da je govor o seksualnosti koji može opstruirati zdravi govor i o nadi, o mom životu afektivnom, zapravo je povlačenje, stid, nemir, nama je to neugodno. Zašto? Zato što kultura u kojoj živimo, mediji, pa čak i neki izvori koji daju određene teorije koje su vrlo suspektne iz perspektive zdrave razvojne psihologije, nam nude nešto, a mi ne znajući što je u nama, ili se zatvorimo, pobjegnemo ili zapravo o tome govorimo sa stidom. Stoga, seksualnost je nužno promatrati na 3 razine. Prva razina je zapravo ona koju mi dijelimo sa životinjama, genitalna, fiziološka, gdje se znači imati spolne odnose, imati spolni užitak. Druga razina koju mi svi živimo je psihoseksualna. Nitko od nas danas nije došao na ovaj susret ostavljajući svoju seksualnost nekom fajlu, u nekom folderu, nego smo došli s onim što mi jesmo, cjeloviti. Na toj psihosocijalnoj razini znači biti podrška, dijeliti zajednički put, pomoći nekom koji je u potrebi, dati osmijeh, učiniti nešto zapravo za drugu osobu. To je kako mi živimo svoju seksualnost na razini odnosa. I treća razina je razumsko-duhovna razina, na koju zapravo, kada govorim ja studentima, gledaju me kao da govorim ne znam o čemu, jer prvi put čujemo, pa ja sam prvi put to čula na drugom fakultetu, pa sam se onda pitala jesu moji profesorci Isusovci negdje skrenuli s puta u tumačenju ili je stvarno istina. Onda sam se uvjerila kroz rad da je to istina i na sebi i u radu s drugima. Na duhovnoj razini zapravo znači seksualnost glad za besmrtnošću, glad za cjelovitošću, glad za trajanjem. Da ja živim, da se dajem, da izlazim, odnosno mi bi vjernici mogli to reći da je to trenutak kada ispovjeđeni bez teškog grijeha primimo tijelo Kristovo na svetoj misiji. To je onaj potpuni dio zapravo življenja seksualnosti, ovom sjedinjenju cjelovitom. I kada gledamo zapravo iz te perspektive, mi ukidanje ili ne imajući spolne odnose, svi to rade jer sam u celibatu, nisam ograničen, nisam limitiran, nego sam obogaćen da mogu živjeti zapravo na 3 razine. Zašto ovo govorim? Zato što često kad mladima počnete postavljati pitanja o vlastitoj seksualnosti, o vlastitim emocijama, zapravo uviđam zapravo da se događa povlačenje, strah i taj strah može opstruirati to povlačenje u svijet malih egoizama i nažalost toksičnih kompenzacija od digitalnog svijeta, jeftinog dopamina, sve ono što me nahrani, zapravo me čini sebičnim, zatvara me u sebe i kad mi netko ponudi istinu, ja nju želim, ja za njom čeznem, ona mene oduševljava, ali nemam i kapacitet da se pokrenem zapravo iz te naravne dinamike.
Ovo što rekao veličasni, dopalo mi se jako, ti nabori, to su naši nabori koje je potrebno ravnati, koje je potrebno upoznavati i imati jednu osobu, imati ovakve skupove druženja mladih gdje vam odgojitelji donose istinu u cjelovitosti, ne parcijalnu, je prilika da se mi otvaramo iz svog malog prozora, iz onog zapravo što nas skučava, što nas ograničava, da možemo čuti puno veću istinu. I kad mladi čovjek čuje takvu dinamiku, takav zapravo govor, cjeloviti, kaže sad imam dojam i kad me netko sasluša kao da sam oslobođen. Kad mogu iznijeti taj svoj dio koji je kao teret, kaže mladi čovjek, imam neki uteg, kao da me nešto ovdje guši, kao da me nešto pritišće. Pa nije to vrijednost koja pritišće, vrijednost privlači, vrijednost kaže evo me, odvaži se, hajde, a bolne emocije, strahovi, nerazumijevanje vlastite nutrine i ne imati nikoga to zapravo podijeliti, to je ono što nas zapravo opterećuje, što nas zatvara u nas same. Tako da psihološki instrumenti, nisam ih navela taksativno kako nam i psihologija, pedagogija, komunikologija izvrsno donose zapravo dinamike, o tome možete pročitati ili postavljati pitanje, nego zapravo da malo zaronimo s one strane, onaj latentni dio koje mi zapravo nerijetko govorimo i kojeg ne možemo okviriti samo u neke smjernice koje su taksativnog tipa. Evo, hvala vam lijepa na vašoj pozornosti.